nema zaraze, detajura, sove, safera, zvijezde, drekavca. Tatajur. Šta je to tatajur i zašto je tako nazvan? Tatajur je pesimizan zbog stvari koje čovjek vidi da su se desile ili zbog onoga što je čuo ili zbog dolaska određenih mjeseci ili dana i tome slično. Nazvan je tako jer je početak pesimizma kod Arapa bio preko tajr što je arapska riježa ptice. Primjeri pesimizma Pesimizam i suje vjerje jer je osoba ugledala neke ptice ili životinje, poput gavrana, sove ili crne mačke. Pesimizam zbog određenih dana ili mjeseci, poput mjeseca safara što je bio prisutno kod Arapa. Pesimizam i suje vjerje zbog nekih brojeva, kao što je slučaj kod nekih novotara i broja 10, kao i broja 13 kod zapadnjaka pesimizam ako nešto padne ili se slomi, pesimizam zbog zvijezda. To je to tetajur koji je zabranjen. To je ono što osobu natjera da nastavi da uradi ono što je htio ili ga spriječi od toga. Ono što osjeti u sebi kada čuje nešto lijepo ili loše, to je stvar za koju nema grijeha. Sve dok tome ne pridaje pažnju i sve dok posljedica toga ne bude činjenje ili ostavljanje nekog djela. Da li tetajur umanjuje vjerovanje? Odgovor na to je da, jer on slabi oslonac na Allaha uzvišenog i veže njegovo srce za nešto što mu ne može koristiti niti odmoći. Da li je tajur veliki ili mali širk? Te tajur je mali širk koji je iskrnavni, obaveznu potpunosti uhida. Rekao je Allahu poslanik s.a.v. tlijere je širk, tri puta to ponovivši a u drugom hadisu rekao je nema zaraze niti tlijere. Šta je obaveza onome koji je iskušan sa ovim? Obaveza mu je da se pokaja Allahu, a pohvalno je da kaže Allahu nema hajra osim tvog hajra, sve ptice su tvoje ptice i nema pravog Boga osim tebe. Kako da musliman ostrani od sebe ovu bolest? Prvo, iskrenim osromcom na Allaha. Drugo, jačajući svoj iman u Allahu odredbu. Znajući da kretanje ptica i drugih stvari ne utječe na Allahu vlast niti na njegovu odredbu.